istraživanja. Pitanje, premijer Plenković odlučio se da slučaj geodetski na EPP-o, tvrdeći da puštaju informacije o... Šta je EPP, Europska pučka? Ne. Misliš na, na ured Europskog pučkog tužitelja? To je ovo što on htio. Kako će on sad zabraniti? On je htio pokoriti i zatvarati sve one koji puštaju informacije iz istraga koje uopće ne smiju biti tajne i ne trebaju biti tajne. Opasno je da su tajne. Jer ako su tajne, daju se ogromne oblasti nekim ljudima koje vi uopće ne poznate. I morate im vjerovati na majke. Užasno opasno. Sutra će vas zatvoriti. Nikome ne dam takvu vlast. I sad je on ljutit zbog toga što to je htio urediti onim zakonom, suludim zakonom prema kojem se takve stvari krivično kažnjavaju. Odnosno kazneni progon se predviđa. A kako će to sad primijeniti na europske istražitelje? To je jako zanimljivo. Njima more puvati, što se kaže u Dalmaciji. Dakle, njima ne može ništa. Ja sam rekao da ono što namjerava napraviti u Hrvatskoj neću dopustiti da taj zakon neću, da ću te ljude pomilovati. Tako da džaba ste krećili. Nemojte u to uopće ulaziti. Ti će doživjeti moju milost prije nego što su osuđeni. Ili u trenutku kad su osuđeni. A što se tiče ovih podataka, da, dobro je da je to išlo u javnost. Dobro je da je išlo u javnost. Jer nije kompromitirana ničija privatna intimna tajna, nacionalna sigurnost, nego se pokazuje javnosti na koji način institucije rade, odnosno izbjegavaju raditi svoj posao.